Veliki pozdrav moji dragi gledatelji, moje ime je Mario, dobrodošli na YouTube kanal Aura Centra. U današnjoj temi ću vam govoriti o najčešćim uzrocima zašto vi imate otečene noge, imate otečene nožne zglobove i veliki broj vas ima problema vezanih sa oticanjem u samim stopalima. Jer mi kada govorimo i kada razmišljamo o samim tekućinama u našem tijelu, otprilike 55 do 60% naše ukupne tjelesne težine čini voda. Ja mislim da to veliki broj osoba nije ni znao i sama tekućine, voda i slično u našem tijelu održava naše organe u, ajmo tako reći, nekakvoj normalnoj funkciji. Dakle, ta tekućina voda nam je jako bitna za mozak, za leđnu moždinu, za zglobove, generalno za naše tijelo da nas čini zdravima. Međutim, u nekim određenim situacijama, njih može biti itekako puno, te tekućine se počinu nakupljati u vašim nogama, nožnim zglobovima i samim stopalima i mi ovakvu situaciju u medicini nazivamo periferni edem. Mi zapravo govorimo da je to uzrokovano sa nekoliko čimbenika koji se razlikuju po ozbiljnosti. Za neke ljude periferni edem samo privremeni proći će sam od sebe, ali za druge ozbiljno stanje kada donosi ponekad po život opasnu problematiku. Ono što morate biti zapravo svjesni da uzroci samih oteklina može biti izuzetno puno. Oni blaže običaj, dakle otekli na nogu, dođu i prođu same od sebe i to će biti ona situacija, na primjer, kada ste vi dugotrajno sjedili, kada ste dugotrajno stajali, možda ste se bavili nekakvom težom fizičkom aktivnošću ili sportom i vi poslije toga nakon sat, dva imate recimo otečene noge, nožne zglobove i sama stopala. Međutim, vi sa odmorom, sa pauzom, ta situacija se iznimno lako stabilizira. Recimo, ne toliko ozbiljne situacije sa oteklinama nogu mogu biti onaj poremećaj, dakle hormonske neravnoteže, specijalno za vrijeme recimo mjesečnice ili same menstruacije, to žene itekako dobro znaju i naravno veliki broj žena koji su u trudnoći i trudne su imaju naravno radi pritiska na one bitne krvne žile otekline u samim nožnim zglobovima, stopalima i sl. I ta naravno situacija se super lako stabilizira kad žena naravno rodi ili prođe sama menstruacija, situacija bude sasvim u redu. Malo ozbiljnije situacije se nama događaju kada vi konzumirate hranu koja je izuzetno loša za vaše tijelo, pa onda ona uzrokuje nakupljanje same otekline edema. Ono što možemo reći, apsolutno glavni uzroci, dakle nakupljanja samih tekućina u tijelu može itekako biti natrij koji zadržava vašu vodu u samom tijelu. Zadržavanje vode nam je jako karakteristično, dakle za osobe koje konzumirate prekomjernu količinu slane ili specijalno loše hrane. Dakle, morate nam biti svjesni. I sol i šećer, dakle hrana bogata solju i sa šećerom ima potencijal itekako veliki da vama značajno djeluje na otekline u vašim nogama i to morate voditi računa. Zašto vaše noge i nožne zglobovi ili stopala čak mogu oticati? Mogu biti znakovi određenih vrsta upale, što je puno veći problem. Upale opet mogu biti uzrokovane sa nečim što mi nazivamo artritisi ili artroze, mogu biti uzrokovani gihtom, celulitisom, mogu biti odgovor na alergije, čak određene vrste trauma poput slomljene kosti ili samoga iščašenoga gležnja, što je isto tako jako ozbiljna situacija. Itekako ozbiljne situacije se nama događaju, specijalno kad imamo nisku razinu proteina u samom tijelu. Jer postoji jedan specijalni protein koji se naziva albumin, on kao takav je treba biti prisutan u našim krvnim žilama. Kada taj protein nije adekvatno prisutan, dakle onda zapravo same tekućine iz krvnih žila puno jednostavnije putuju u dijelove naših nogu, nožnih zglobova i stopala i ukoliko imate specijalno nedostatak i u vašoj prehrani, samih proteina, specijalno ovog albumina, imat ćete problem. Dalje što moramo razmišljati, apsolutno određene vrste lijekova mogu uzrokovati edeme, zapravo neuravnoteženost natrija i kalija i zapravo i vode u tijelu što doprinose bubrežnoj disfunkciji i veliki broj naravno osoba mora razmišljati o tome da konzumirate jako velike količine lijekova. Vi ako ste počeli konzumirati lijekove tjednima, mjesecima i slično i primjećujete da imate određene vrste pojačavanja oteklina u vašem tijelu, vi apsolutno morate se posavjetovati sa vašim izabranim medicinskim stručnjacima da vidite da li neki od tih lijekova vama zapravo uzrokuje. Dakle, vodite mi računa ovo je specijalno vezano za osobe iznad 50, 60, 70 godine u velikom broju slučajeva. Vi pijete jako velike količine lijekova. I one jako ozbiljne situacije koje vama potenciraju
otekline u samim donjim ekstremitetima, bit će dakle bolesti bubrega, bolesti jetre i bolesti srca. I to u velikom broju slučajeva vas ima. Vi morate apsolutno razmišljati da apsolutno bolesti bubrega dovode do toga jer bubrezi ne mogu ukloniti dovoljno natrija i vode iz tijela, što stvara pritisak na vaše krvne žile i može dovesti do nastanka samog perifernog edema. Kada razmišljamo recimo o problemima sa samim srcem, veliki broj vas ima, ajmo tako reći, preslabo srce. Kada vaše srce neadekvatno pumpa dakle, krv u sami krvotok, puno puta upravo to može potencirati dakle, nastanak samih oteklina. Dakle, morate me voditi računa da mozak, srce, pluća i bubrezi su zapravo 4 organa koji će vama najviše regulirati te tekućine u vašem tijelu. Bilo koji od ovih sustava da se dakle, postane pod problemom, imat ćete dakle, značajno veću šansu da se vama dakle, razvijaju otekline dakle, u donjim ekstremitetima ili zapravo bilo gdje u vašem tijelu. Još jedan jako bitan čimbenik nastanka oteklina biti će nedostatak vitamina B1 u vašem tijelu. Mi kada govorimo o samom vitaminu B1, nedostatak se naziva beriberi, uzrokovani konzumiranjem previše ugljikohidrata, alkohola i jako loših namirnica. Nizak vitamin B1 uzrokuje oticanje u gležnjevima i stopalima i ono što još morate voditi računa o tome, veliki broj vas apsolutno slabo konzumira kalij. Kalij vam je jako bitan za kontroliranje tekućina u vašem tijelu i to je jedan od onih nutrijenata koji vama itekako treba. Kada govorimo o kaliju, računa se da otprilike 4700 mg kalija dnevno vama treba, pa da ste vi zdravi iz te perspektive, a ja bih rekao 95% ne uzme ni pola kalija kako bi trebao na dnevnoj bazi, ja bih rekao čak i puno više. Na mojim kanalima pronađite zapravo video zapise koje govore gdje imate ovih namirnica bogate vitaminom B1, bogate kalijem, dakle apsolutno morate razmišljati da uzimate namirnice koje imaju kvalitetne proteine u sebi, onda je upravo iz te perspektive ćete najbolju šansu dati vašemu tijelu da se situacija stabilizira. Međutim, kao i uvijek, mi ako mislimo nešto adekvatno izliječiti, ja uvijek se trudimo da to napravimo na prirodni način, ali morate pronaći uzrok. Može biti jedan, može biti više uzroka, možete čak imati problema sa jetrom, pa imati jedno vrsta oticanja, recimo čak i u stomaku koji se naziva ascites, možete imati problema, recimo to su jako interesantne situacije, imate problema sa venama, dakle ovim krvnim žilama u samim nogama, i ako imate tu određenu vrstu problematike, vaši otekline itekako mogu biti. Kažem, tih uzroka oteklina u nogama su razni, a kada pronađete adekvatnu dakle, uzrok, onda možemo adekvatno liječiti, a ja uvijek se trudim vama dati informacije koje govore kako ćete to napraviti na potpuno trajan i siguran prirodan način. Svi moji dragi gledatelji preko društvenih mreža na mome Aura Centar YouTube kanalu imate nekoliko tisuća video zapisa koje sam namijenio svima vama iz perspektive poboljšavanja vašeg zdravlja na potpuno prirodan način. Sve što vi trebate ovdje dole ispod video zapisa da se pretplatite na moj kanal, kliknite na ikonu zvona i potpuno besplatno ćete svaki dan biti obavješteni o novoj zdravstvenoj temi koju samo za vas ja radim na mome Aura Centar YouTube kanalu. Hvala najljepše što me pratite do druge teme, ja vam želim lijep i ugodan pozdrav. Moji dragi gledatelji, želio bih vas upoznati sa mojim Aura programima liječenja ovdje u mojoj ordinaciji. Ja vam zadnje 23 godine radim sa pacijentima iz cijeloga svijeta. Moja vam je uska specijalnost fizikalna radna terapija i rehabilitacija i prvih 9 godina moga radnoga vijeka sam radio u zdravstvenim ustanovama u Hrvatskoj i u inozemstvu. Međutim, 2009. godine na moju veliku želju otvorio sam svoju ordinaciju koja se danas naziva Aura Centar za liječenje i rehabilitaciju iz Valpova u Hrvatskoj. I radeći zadnjih 13 godina u svojoj ordinaciji sa desecima tisuća ljudi iz cijeloga svijeta, razvio sam specijalne programe liječenja koje omogućuju vama trajno, sigurno i bez ikakvih nuspojava apsolutno liječenje vaših bolesti. Ono što vam ja radim danas u mojoj ordinaciji koristimo u liječenju najmodernije oblike fizikalne terapije i rehabilitacije što postoje. Ovdje iza mene možete vidjeti moju ordinaciju i nešto od mojih aparata koje ja koristim u radu sa mojim pacijentima. Ono što mene izdvaja od velike većine drugih zdravstvenih djelatnika je moja sposobnost da svima vama omogućim najbolje prirodne oblike liječenja.
Dakle, vi kada dođete kod mene u ordinaciju, osim najmodernijih oblika fizikalne terapije i rehabilitacije, ja ću kompletno promijeniti vaš način života. Promijenit ću vašu prehranu, za vaše bolesti ću preporučiti najbolje dodatke prehrani koji će ciljano, jako brzo i trajno izliječiti vaše bolesti i oboljenja. Omogućit ću vam najbolje preporuke prirodnog tipa i svi vi koji gledate moj Aura Centar YouTube kanal, znate jedan mali dio onog moga znanja koji ja prenosim svojim pacijentima ovdje u ordinaciji. Pripremit ću vam najbolje oblike vježbanja i puno toga, jer svi vi želite vaše bolesti liječiti bez ikakvih nuspojava i ja sam praktično danas u stanju u mojoj ordinaciji izliječiti 90% najtežih kroničnih oboljenja što postoje ovoga tipa i što se naravno radi u mojoj uskoj specijalnosti, u mojoj praksi. I svi vi koji želite doći u moju ordinaciju i želite da vas ja osobno liječim od vaših bolesti i oboljenja, kontaktirajte moj Aura Centar na ove brojeve telefona u Hrvatskoj ili me kontaktirajte na ove brojeve telefona iz inozemstva. Ja ću vas, drage volje, primiti kod mene u ordinaciju. Imamo izuzetno krasan smještaj za sve vas iz cijeloga svijeta. I svi vi naravno koji želite, dođite u moju ordinaciju. Sposoban sam na najbolji mogući način izliječiti vaše bolesti i oboljenja i na kraju pružiti vam pristojan, zdrav život koji svi vi na kraju zaslužujete.